Evo sam prvo da vama u medijima kažem, sad sam došao iz DORH-a, zato sam došao malo kasnije u Sabor, bio sam u Gajevoj 38, 10. kaznenu prijavu sam odnio, u utorak u hotelu Internacional, evo pozivam ovim putem sve medije, gospodin Ivo Farčić, koji je branio i bio u timu generala Gotovine pred Haškim sudom, je drugi odvjetnički ured koji radi za centar dr. Ivana Šretera, ovo je 10. kaznena prijava, a na vaše pitanje, naravno da neću doći na skup Sandre Benčić, Peđe Grbina i ostalih iz Ljevice, mogu vam ovim putem najaviti da ću ja napraviti prosvjed pred DORH-om ako DORH ne bude radio po ovim 10 kaznenih prijava. Ali to neće biti prije izbora i korišten taj prosvjed u predizborne svrhe. To će biti prosvjed ako ne budu radili po kaznenim prijavama, prosvjed i vapaj očajnih ljudi koji nisu dočekali pravdu 32 godine. Briga me za izbore, briga me za kampanju, pustit ću još jedno 6 mjeseci, proće svi izbori i europarlamentarni i parlamentarni i onda ću napraviti prosvjed. I onda me zanima, hoće li na takav prosvjed, bez izbora, bez ičega, doći Sandra Benčić i reći da treba procesuirati ratne zločine koji nisu procesuirani, zanima će doći Peđa Grbin, zanima će doći Dalija Orešković i ostala ekipa s lijeve strane sabornice. Na prosvjed nećete zato što niste pozvani? Molim? Na prosvjed nećete zato što niste pozvani, zato što prvo nismo, prvo nismo pozvani, gdje god sam nepozvan ne dolazim, a drugo i da pozovu službeno, ja osobno, ovo sad govorim u svoje osobno ime, jer poziv nije došao na domovinski pokret, ja u svoje osobno ime govorim, ja neću doći na takav prosvjed. Jer to je prosvjed... Zbog motivacije prosvjeda ili zbog organizatora? Zbog organizatora, jer je to manipuliranje pred izbore, potvrđen je glavni državni odvjetnik juče, vidjeli smo ko je glasao, vidjeli ste vi novinari, to je isto kao da organiziramo prosvjed kad vladajuća većina HDZ, SDSS ekipa i izglasaju državni proračun. Sva oporba je nezadovoljna državni proračun, svi su imali amandmane koji su bili odbijeni. Zašto ne izađemo onda i ne prosvjedujemo protiv državnog proračuna? Ovo je za mene potpuno identična stvar.